zbog određenih situacija i promjena u našem životu na koje ne možemo odmah reagirati ili nemamo resurse da se podržimo. To su neki socijalni, mogu biti socijalni, psihološki, emocionalni resursi, uglavnom u tom trenutku nam ne nedostaju i onda dolazi zapravo do stresa. I ondje gdje je zapravo stres jako, jako opasan je to da može da utiče još gore na neke fiziološke, tjelesne bolesti koje imamo i da ih cijelo vrijeme nekako pogorša. Zašto su zapravo dobre ove vježbe? Ove vježbe koje ću vam pokazati su dobre zato što možete ih iskoristiti bilo kad, bilo gdje, lake su, tako da mislim da će vam biti lako i da ih zapamtite i svakako ovaj video će biti postavljen tako da me možete i tamo pratiti da se podsjetite kako one zapravo idu. Prva vježba s kojom bih htjela da počnem je vježba vdisanja. Dišemo svaki dan, to je svakako tu, ali mnogi ne znaju zapravo da dišu kako treba i ne znaju da se treba fokusirati na disanje baš kada smo u tom nekom stresnoj situaciji, u panici i zaboravimo nekako na to, nego se fokusiramo na ono što nas stresira. Vježbe disanja su dobre zato što kisik koji unosimo prilikom dubokog disanja nam polako oslobađa um i čini ga puno smirenijim i puno otvorenijim ka nekim pozitivnim mislima koje dolaze. E, ova tehnika disanja, jedna od prvih koju sam naučila, i kreće ovako. Znači, bitno je da duboko udahnemo i kada udahnemo, zamislimo balon koji je u našem stomaku. To može biti, evo, recimo, pa balon plave boje. Taj se balon napunio kada smo mi udahnuli. Kada držimo dah, gledamo to kao balon koji je u našem stomaku, koji polako onako lebi. Držimo zrak, ispustimo na usta. I vidimo kako se taj balon ispuhuje. Znači, samo zamišljate balon u stomaku, je najvažnije da dišemo zapravo abdomenom, jer je plućno disanje nekad poprilično plitko i ne pomaže nam ako smo u nekom osjećaju panike i stresa. Znači, punimo balon, par sekundi zadržavamo dah, ispustimo. Može. Nego znam da neki nemaju mogućnost da zadrže dah puno i da se ne bi slučajno one svjesile da im ne bi došlo zlo. Možete zadržati dah koliko god vam je zapravo ugodno. Samo ne zaboravite da zamišljate balon koji se puni, koji lebdi i koji se na kraju ispuhuje. Znači, punite balon, držite ga, ispuhujete. To je prva tehnika balona. Druga tehnika koja je jako korisna je prilikom nestanice kada imate problema s vašim spavanjem, zove se disanje 4-7-8. To znači da udahnete zrak 4 sekunde odbrojavate, 7 sekundi ga zadržavate, 8 sekundi ga ispuštate. Za one kojima je puno 7 sekundi, mogu ga zadržati 4 sekunde. Znači, to je 4-4-8, 4-7-8. I super pomaže kod spavanja. Znači, kao i samo odbrojavanje. Odbrojavanje također pomaže prilikom stresnih situacija zato što nas uspije smiriti i fokusiramo se na te brojeve. Tako da je isto jedna od dobrih tehnika da odbrojavate do, na primjer, 20, ako nemate vremena, onda do 10 i onda i unazad. I kako smo fokusirani na broj, znači dajemo mozak znak da se zdistraktira, onda je puno lakše da zapravo i razmišljamo o brojevima, to jest o nečemu neutralnom, a ne da se fokusiramo samo na stresore i ono što nas muči u tom trenutku. Također, brojavanje i brojanje samo je logička radnja, tako da nam pomaže da se fokusiramo na neki problem ili rješenje koje dolazi poslije toga. Znači, sada sam ja to možda i otprilike napravila, ali čisto da nekako steknete sliku. Znači 4-7-8 ili 4-4-8, kome je to puno. Uglavnom, ovo su bile neke tehnike disanja, znači svaki put i kada se i ne osjećate tu neku možda preveliku tjeskobu, ove tehnike disanja su uvijek bile učinkovite i dosta su pomagale svima koji su ih koristili. Osim odbrojavanja i osim tehnika disanja, također postoji još jedna psihološka tehnika koju bih voljela da uradim s vama,
I ona počiva zapravo na vizualizaciji i na imaginaciji. Zašto je imaginacija toliko bitna i zašto je toliko moćna? Voljela bih sad za mene da zamislite kako grizete limun. Možda zvuči onako smiješno, ali zamislite kao da ste ugrizli limun. I baš osjetite taj ukus limuna i tu kiselinu. I osjećat ćete kako vam se skuplja voda u ustima ili kako ste možda ono napravili oblik čudan sa usnama, kao da se ježite malo zato što je limun kisel. To samo pokazuje koliko je zapravo imaginacija moćno sredstvo. I kada imate problema sa spavanjem, ako je stresna situacija u pitanju ili ako je bilo kakva tjeskoba prisutna, možete uzeti nekoliko minuta za sebe da sjednete ili legnete, ovisi koji vam je odgovarajući položaj u tom momentu i koji vam je nekako najugodniji. I onda da krenete da zamišljate. Ja ću vam danas voditi u imaginaciju, jer mislim da je ipak lakše kada vas neko vodi. I evo, svako, naravno da samo naglasim, ovo je nešto što vi možete uraditi, ne morate ako ne želite, u bilo koje doba, ako vam postane iz bilo kojeg razloga neugodno, možete prestati. Znači, prvo bih vas zamolila da zatvorite oči. Fokusirajte se na vlastito disanje. Osjetite zrak kako ste ga udahnuli i kako ga ispušta. Udahne i izda. Osjetite kako vam se tijelo opušta. Kako nemate težine u rukama, u torbi, u nogama. Sada želim da vidite sliku pred sobom. Ta slika je slika prirode. Prirode koja vam god odgovara gdje vam je najugodnije. To može biti mjesto koje ste posjetili ili mjesto na kojemu nikada niste bili. Ali ste ga vidjeli na sliku. Da li je to šuma? Livad? Planinski lan, plaža. Tagoda je, zamislite da ste tu i da ste prisutni tu i da oko vas nema ničega osim te prekrasne prirode. Šta čujete? Šta primjećujete? Koje senzacije osjetite? Da li osjetite vjetar? Da li osjetite toplinu sunca? Polako sada, dok ste u vašoj fantaziji, primijetit ćete da se ispred vas pojavljuje put. Ako ste u šumi, to će biti prekrasan šumski put, ispunjen cvijećem, velikim krošnjama, visokim stablima, grmovima. Ako niste u šumi, ako ste, na primjer, na plaži, osjetit ćete pjesak ispod svojih noga. Čućete valove, galebove, bit će vam toplo. Hodajte tim putem malo. Osjetite promjene. Osjetite taj put, te mirise. Taj povjetarac ako ga ima. Toplin. Vježi zrak. Na kraju puta primijetit ćete jedan stol, drveni stol, koji očigledno ne pripada tom scenariju, ali nekako se čudno uklapa. I na neki čudan način možda vam je taj stol i poznat. Na tom stolu je predmet,
poseban predmet koji je samo vama poznat. Predmet koji vam donosi jako puno sreće, snage, koji služi kao neka vrsta ogledala svih vaših pozitivnih osobina, svih vaših uspomena. Kada dodirnete taj predmet, kao da sve ono što je toplo i lijepo je u vašim rukama i samo ima za to mjesto. Zato što je lijepo, toplo, sretno. I to je samo vaš. To je vaš predmet. Niko ne mora da zna. On je tu samo za vas. I sva priroda oko vas je tu samo za vas. Diši. Sa tim predmetom u rukama i u toj prekrasnoj prirodi osjetite svoj dah. Vaše uzdahe i izdahe. Sada polako se pozdravite sa mjestom na kojoj ste bili. Pozdravite se sa drvećem, morem, ako je bila plaža, povjetarca, toplinom, sunom. Način kao da govorite s Bogom, nećemo se više nikada vidjeti, nego kao da ćemo se vidjeti ponovno. Polako, prije nego što se počnete udaljavati, vratite se putem kojim ste došli do stola, ne zaboravite da vaš predmet stavite u džep. Koliko god da je velik stačak, recimo da je to malo magično. Kada ste spremni da se pozdravite, krenite putem. S osjećajom težine tog predmeta u vašem srcu. Znate da nosite sreću, toplinu, snagu, vaše najljepše osobine i uspomene. Kada izbrojim do tri, možete otvoriti oči. Jedan, dva, tri. Dobrodošli nazad. Ovo je mala fantazija koju smo danas radili. Ono što je super sa fantazijama je što ih je poprilično lako zamisliti i sada kada sam vas ja jednom odvela, vi se uvijek možete vratiti. I to će biti vaše mjesto. Osim ove fantazije, na sličan način se pravi fantazija sigurnog mjesta. Fantazija sigurnog mjesta je jedna od također najpoznatiji, slična je vrlo o ovoj tehnici koju su vam sada rekla, ali se također koristi u psihoterapiji kako bi nekoga ohrabrili da se prisjeti možda nekih negativnih situacija koje ima u svom životu i da pronađe mjesto kojem se uvijek ovako možemo vraćati, a koje je samo isto njegovo, ima neko posebno značenje za njega. Slična je fantazija, isto tako kratko traje. Ja sam samo htjela da provjerim da li ste još uvijek raspoloženi da uradimo još jednu i da vam naučim da pronađete svoje sigurno mjesto. Ako vam bude teško zamišljati ovako prirodu možda koju niste nikada vidjeli ili ako nisam bila dovoljno određena u ovoj fantaziji. Ova je puno određena. U redu? Ok. U redu. Želim da duboko udahnete i da nađete ponovo ugodan položaj. Zatvorite oči ako želite, ali ne mora. Kako god vam je lakše. Ponovo postanite svjesni svoga disanja. Kako zrak ulazi u vaša pluća, u vaš stomak, kako izlazi. Primijetite kako se vaš dah povećava i smanjuje.
primijetite kako se osjećate kada udahnete, a kako kada izdahnete. Možda ćete vidjeti da vas distraktiraju od druge misli, ali to je sasvim normalno, u redu je da vam dolazi. Samo primijetite te misli, zvukove oko vas i pustite ih da odu. Pozovite mir u vaše tijelo. Sada želim da zamislite mjesto na kojem ste najsigurnije ostati u ovom svijetu. To može biti vaša soba, to može biti mjesto da izjeti, mjesto koje često posjećate, mjesto koje možda ste posjećali jedno, možda niste nikada, ali kao da ste nekad bili. Pogledajte sve što se nalazi u tom mjestu. Sve detalje, boje, zvukove, senzacije, miri. Šta radite? Da li se odmara? Jedi. Pita, spava, šeta. Dok ste na tom mjestu, razmislite o svemu što vas čini posebno. Svim onim pozitivnim kvalitetima koji ste čuli od vaših najbližih strana, vama sami. Šta osjećate? Kakav miris dolazi do vas? Kakav zvuk? Koliko vam je ugodno tu? A ne može niko da dođe. To je samo vaš. Vaš mir, vaše mir. U kojem se osjećate na njih. Recite sebi na tom mjestu nešto lijepo. Nešto lijepo o vama sam. To vas izgleda. To vas čini sretno. Kada budete spremni, primijetite kako se osjećate zbog sigurnog mjesta? Koliko vam je ugodno? Top. Lijep. Koliko ste podržali? Sada možete ponovo da se fokusirate na dišanje. Dišite u vašem sigurnom mjestu. Polako, nigdje ne. Osjećate li koliko snage, koliko je života u svakom vašem uzimanju daha? Kada budete spremni, vi koji imate oči zatvorene, možete ih otvoriti. A ostali se možete pozdraviti sa vašim sigurnim. Nadam se da ste zapamtili put do njega. To je vaše sigurno mjesto kojem se uvijek možete vratiti. Ali to je i u redu. Nekada. Da, mašta i kreativnost. Da, i to je možda jedna od najljepših stvari koje imamo, tva kreativnost, imaginacija, vrlo moćno oružje. Nadam se da vam se svidjelo i uradit ću još jednu
prije neke diskusije, jer me jako zanima, na primjer, šta vi radite, kako bi to slobodili stresa. Želim da vam pokažem još jednu možda malo fizičku vježbu, hoću da se naslonim na Denijevo predavanje koje je bilo tako dobro, pa moram i ja malo da, da uhvatim taj tijek. Želim da vas naučim progresivnu mišićnu relaksaciju, možda zvuči komplikovano, ali zaista. Uglavnom, ovo koriste i sportski psiholozi jako često sa sportašima, fizička je vježba. Opet je najbitnije da vam bude ugodno i da nađete svoje ugodno mjesto, svakako možete sjediti, možete ležati, to je sve u redu, tako da možete uraditi to i kod kuće. I pred spavanje pomaže i za to. Želim, naravno osim disanja, mislim da to i ne moram ponoviti, da je jako važno ponovo duboko disati i fokusirati se na početku za disanje. Ono što je također bitno u ovoj vježbi je da ćemo raditi sa našim mišićima na početku. Želim da stisnete šak. Baš ih stisnete. Ja. Naravno, da, ne baš da vas zaboli, ali ja, sa snagom. Kao da držite, želite nešto držati u njima, čvrsto držati, ne želite to da pustite. Osjetite napetost u vašim šakama. Osjetite napetost, snagu, tu zgrčenu tenziju. Osjetite. Držite još par. Sad želim da osjetite koliko su vam ruke lagane. Kao da, da ih ne drže ove ruke odmah. Hoćete osjetiti tu senzaciju, taj prijelom između zgrčenosti i tenzije i opet. Kompletne opet. Ruka vam je lagana. E sada, isto, možemo uraditi sa svakom grupacijom mišića, sa cijelim našim tijelom. To možemo uraditi da zgrčimo ruku tom snagom, sve ruke do vrata. Svake ruke. Samo osjetite ove mišiće kako vam se zatim. Možete ruku šak, ne morate, bitno su da su vam ovi mišići sada. Osjetite tenziju u rukama, u kostima, kako vam se tijelo grči. Držite. Primijetite kako teške. I onda ih lako pustite. I osjetite kako vas su vam lagane. Kao pero. Kako su fleksibilni. Kako im je lako pomicati. Kao da bi vjetar mogao odnijeti. Kako sada. Ne mogu sada samo uraditi cijelu tu vježbu jer bi zahtijevalo cijelo tijelo, ali željela sam vam pokazati da možete uraditi vi to i kod kuće. Najvažnije je da zgrčite svaku grupaciju mišića, sve mišiće. I to možete uraditi sa nogama, sa nožnim prstima, butnama, torzom, glavom, licem. Znači, znam da izgleda možda malo smiješno kada grčite lice, ali je bitno da osjetite tu zgrčenost i onda kako vam se lice opušta. I to znači možete uraditi sa svakim dijelom tijela. Ono što je možda bitno da spomenem da je najbolje da krenete od ekstremiteta ka torzu, licu, stomaku i onda da njih zadnje opušta. To isto kao što sam rekla pomaže za nesanicu kada ležite, samo možete da, da upravo ovo uradite dok ležite sa svakom grupacijom mišića, polako ćete se distraktirati, opustit ćete se i vidjet ćete da ćete vrlo lako zaspati. Jer naš mozak kada i dišemo, kada radimo fantaziju, kada radimo ovakve vježbe, naš mozak zapravo ne može da se fokusira na ono što je negativno, često jer smo toliko fokusirani na to kako nam se tijelo osjeća, da se samo opusti. A i također je dobro i za samo tijelo, kod ovakvih, sad kada osjetite kako ste zgrčeni i da vam nešto tu nedostaje, da baš izađete iz te zgrčenosti, opustite se, i pustite taj osjećaj opuštenosti i smirenosti da vas nekako zapusne svom snagom kada to radi. E sada kada sam vam pokazali ovo, rekla sam da ću vas pitati to pitanje, mene sada zanima
Šta vi radite da biste se opustili? Kakve su to aktivnosti? Redo. Ok, čitanje, lijepo uspomene, čitanje, u redu. Bicikl, u redu, još nešto. Pjevate, u redu. Ok, u redu. Četnja, u redu. Jel znate što sve te aktivnosti možda imaju zajedničko? Iako su različite. Prijatan osjećaj. Puštanje, ok. Svojstvene su da radite nešto što volite da bi se opustili od stresa. To su sve neke stvari na kojemu, hajmo reći da nas društvo svakako imamo obaveza prema društvu, prema našim obiteljima, možda i prema nekim socijalnim normama i često radimo stvari koje možda ne želimo tijekom dana, ali i moramo raditi jer se podrazumijeva. Ali većinom, ne kažem uvijek, ali većinom, aktivnosti koje radimo za opuštanje su većinom aktivnosti koje volimo da radimo, koje uzimamo kao što uzimamo vrijeme za sebe. I to je zapravo jako bitno da naglasim da je jako jako važno u toku dana da uzmete barem par minuta za sebe. Daleko od sviju, bez telefona, društvenih mreža, svega ostaloga, naravno ako je hitan slučaj uvijek se može desiti, ali je jako važno da imate tih par minuta najmanje za sebe, da uživate u sebi onome što volite da radite. Ali dobro je primijetiti koliko zapravo imamo toga što nas još uvijek čini sretnima, da se uvijek pojavljuju stvari. Još jedna sitnica prije nego što završimo sa ovom našom radioncom malom psihološkom. Želim vam reći koliko je zapravo važno ostati u sadašnjem trenutku i svjestan sadašnjeg trenutka. Zašto baš sadašnjica? Pa kada razmislimo, budućnost i prošlost baš i ne postoje, zar ne? Prošlost je prošla, ne možemo utjecati na nju, ona je otišla, ona je u nekoj magli tamo negdje. Ne možemo je dotaknuti, možemo je se sjećati, ali ne možemo sa njom ništa. Para, kao para. Budućnost isto na neki način kao para i magla, jer se može mijenjati iz dana u dan, određene stvari koje uradimo mogu promijeniti našu budućnost, ne znamo šta će se desiti, neke stvari su izvan, neke stvari u našoj kontroli. Ono što imamo je sadašnje. I to je da smo tu, u ovom momentu. I to niko ne može oduzeti i tu imamo kontrolu. Možda ne kompletnu kontrolu šta se dešava u svijetu i svega ostalog, ali imamo kontrolu da uradimo nešto lijepo za sebe i da kontrolišemo sebe i da nađemo baš neke pokrete, neko mjesto, neku aktivnost koja nama odgovara. Koliko god možemo u tom trenutku. Čak kada možda radimo nešto što ne volimo, uvijek možemo barem malo da se fokusiramo na onaj balon od početka i da malo odjedrimo u neku plažu ili dođemo do neke šume. Baš je važna ta sadašnjost i zbog kontrole. Jer ljudi se najviše često plaše toga da nemaju kontrolu. Jer kada izgubimo kontrolu, imamo osjećaj da ne znamo gdje ćemo, ne znamo šta ćemo. I mnoge stresne situacije zapravo nastaju baš zbog gubitka kontrole. Jer imamo osjećaj da smo bespomoćni. Ali s druge strane, ako možemo nešto promijeniti, ok, super, promijenit ćemo. I bit ćemo sretniji sa tom promjenom, a ako ne možemo promijeniti, to nije do nas. Mi nemamo više odgovornosti prema toj situaciji dok nešto se ne pojavi što možemo uraditi, onda nema neke velike potrebe da se stresiramo. Naravno, lako je to reći, ali kažem ipak da treba razmišljati o tome. Kada ne možemo promijeniti, u redu je, ne možemo ništa,
do momenta kad možemo promijeniti, tako da ta stres koji se pojavio i ta stagnacija jednostavno prođe kao i sve ostalo. I u toj sadašnjosti uvijek možemo naći nešto, možda i malo, ali da nas učini stresni. Dovoljno da vidimo nekoga da se nasmijao taj dan. Ili kažem da odemo negdje drugo, ili s nekim drugim da se čujemo. To ovisi zašto smo raspoloženi u tom trenutku. Hvala vam na slušanju. Hvala vam što ste bili tu i što ste uradili ove vježbe sa mnom, što ste bili jako aktivna publika. Ako imate pitanja, ja sam tu. Ako nećete, radit ću nešto što radim. Vrlo čisto što sam radila ovdje radionice na nekim stavim. Mi smo malo izgubili ovaj ton pri kraju, ali ja bih rekao da je... Ja sam tu, da li me čujete? Čujemo, malo smo bili izgubili ovaj ton pri kraju, ali na otprilike, znači, trebamo se čestitati na kraju što smo danas tu, što smo veseli, što smo u društvu nekoga do koga nam je stalo. Pa ćemo vidjeti za sutra, dan za danom, jel tako? Eto, to bilo znači sve što se tiče današnjeg programa. Virtualno, vitalno. Nadam se da ste se umorili s Denijem, odmorili i opustili sa Enom. Nastavljamo sutra. Idemo u Novi Sad. A u Novom Sadu, jel tako, sutra nam je Novi Sad, jeste? Sutra nam je Novi Sad i sutra nam je Babić Maja, koja će nam govoriti o nekim bazičnim oslonicima ličnosti. To ovako na prvi pogled, u stvari zvuk, zvuči komplikovano, ali nije. Dođite sutra, nastavljamo dalje. Hvala vam puno, prijatno.